Iako još uvijek nisu svi glasovi prebrojani, čekaju se glasovi pristigli putem pošte, čestitamo protivniku Ljubiši Petroviću, kandidatu SDS-a i PDP-a na dobrom rezultatu i pobjedi na jučerašnjim izborima za gradonačelnika Bijeljine, kazao je danas Mićo Mićić, predsjednik SDS Semberija. U skladu sa rezultatima koje imamo, čini mi se da veliku prednost ima gospodin Petrović i da i bez obzira na glasove iz inostranstva da ja je on novi gradonačelnik. Želim da mu čestitam, želim da mu poželim sve uspjehe u narednom periodu. Mi smo 15 godina zajedno sa koalicijnim partnerima u ovom gradu pokušavali da radimo i radili smo dobre projekte, ima puno lijepih stvari koje smo radili iza nas. Želimo da on to nastavi, želimo da nastavi sve one projekte koji mi mislimo da su najbolje za naš grad i da će to tako i biti. Mićić se zahvalio svim građanima Bijeljine koji su ga svojim glasom podržali. Mnogobrojne poruke podrške me obavezuju da ostanem prisutan u političkom životu Bijeljine i svojim iskustvom pomognem jačanju SDS Semberija i doprinesem stvaranju dobre atmosfere za život i rad u našem gradu, rekao je Mićić i dodao da nisu uspjeli da osiguraju nastavak razvoja Bijeljine na način kako su ga vidjeli i zamišljali. Bude htio da sarađuje s njima, bit će lakše i njemu i nama, bit će prije svega najbolje za naš grad, za naše građane. Ono što je u svemu dobro da je jedna nova politička stranka, SDS Semberije, stranka koja je vezana samo za Semberiju, koja vodi računa samo o interese grada Bijeljine, druga politička snaga i koja će i dalje svoj potpuni politički kapacitet bazirati samo na interesima građana Bijeljine i grada Bijeljine. Za nas u SDS Semberija tek počinje prava borba za interese Bijeljine i Semberije, istakli su iz ove stranke.